Dobro jutro želim ja vama, dobro jutro dragi gledatelji, dobro jutro Sanja, dobro jutro Roberte. Jutro smo se odlučili iz početka javiti iz avenije grada Vukovara i podsjetiti se na jučerašnje zapaljene lampione uz misao da o Vukovaru možda ne bismo trebali razmišljati samo 18. studenog, nego i tijekom cijele godine i prisjećati se svih stvari koje su dovele do stvaranja samostalne Hrvatske države. Eto, pozdrav iz avenije Vukovar. A što se naših današnjih javljanja tiče, bit će svega, kao u samoposluzi, kao da je Božić jutros. Odlazimo na ekonomski fakultet i predstavit ćemo Youth to Business Forum. To će biti posebno od interesa svim mladim ljudima koji završavaju fakultet i razmišljaju što će im pomoći kod zapošljavanja. Nakon toga naći ćemo se u klinici za plućne bolesti u prilazu Baruna Filipovića i pozvati sve pušače starije od 40 godina da provjere svoja pluća danas besplatno, kako bi se zaštitili od kronične plućne bolesti. I za kraj smo u koncertnoj dvorani Vatroslava Lisinskog, gdje najavljujemo koncert orkestra i simfonijskog orkestra iz Zbora Hrvatske radiotelevizije u sklopu njihovog ciklusa Canzonier, a gost nam je i proslavljeni talijanski pijanist Andrea, dečki kako se zove, ekipa Backpack 1, kako se zove Andrea, Verona, Padova, Andrea Padova za kraj. Eto, to su naši planovi, nadamo se da će se i ostvariti. Sanja, Roberte, muškarci, svi koji slavite svoj dan. Hvala ti, dječaci, Davor. I dječaci. Hvala ti puno, željno očekujemo tvoja javljanja. Tako je, nalazimo se na Ekonomskom fakultetu u Zagrebu, gdje će početi Youth to Business Forum. Dakle, vrlo skoro ovdje će se naći 200-tinjak studenata, mladih ljudi iz cijele Hrvatske koji su se prijavili za sudjelovanje na ovom forumu. Dakle, mladi ljudi u potrazi za posao. Sa mnom je Gabriela Bošnjak iz ISEK-a. Dobro jutro. Dobro jutro. O čemu se radi, tko je organizator, što radite ovdje? Dakle, Youth to Business Forum organiziraju studenti za studente. Organizira ga najveća međunarodna studentska organizacija koja se zove ISEK. Forum se bavi nekim relevantnim temama u društvu i nudi mladim ljudima rješenja za njihove probleme. Trenutno najveći problem u Hrvatskoj je nezaposlenost mladih. Tako da danas nam pristiže 200-tinjak studenata iz cijele Hrvatske, iz Osijeka, Rijeke, Varaždina i Splita, te sa cijelog Zagrebačkog sveučilišta i govorit će sa njima spikeri koji će dati nekakve savjete iz svog vlastitog iskustva kako bi im pomogli. Dakle, tri su recimo osnovna događanja na ovom skupu. Jedno su govornici koji prenose svoja vlastita iskustva, drugo su sudionici panel diskusije tako. I treće su praktične radionice. Da, praktične radionice održavaju tvrtke koje će održavati nekakve edukacije za studente kako bi im praktično mogle pomoći kako da pronađu posao čim prije. Mi ćemo sada provjeriti kako i što namjeravaju govoriti sudionici panel diskusije. Ovdje gore nas čeka Silvija Londero, direktorica Medija servisa. Kolegica, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Koja je tema, dakle, panel diskusije? Pa ono što mi danas ovdje nastojimo, biti na raspolaganju ovim mladim ljudima. Dakle, ispričati neku svoju priču, svojim iskustvom, radnim, životnim, pomoći im u traženju odgovora koji ih možda muče, problema s kojima se susreću u svakodnevnom životu, a koja su opet povezana sa ovom današnjom temom nezaposlenog mladih, koje, evo, čuli smo, postaje sve veći i gospodarski i društveni problem. I koja bi, recimo, bila vaša priča? Pa, recimo, moja priča je stvarno jako duga, seže unatrag 14 godina. Ja ću danas ispričati ovim studentima moju priču, stvarno doista je duga, ali evo, ono što uvijek potičem kada radim s mladim ljudima, kada razgovaram s njima, je to da oni pronađu nekakav svoj faktor X. Dakle, svi se mi razlikujemo po nečemu od osobe koja je pored nas. Dakle, barem smo za milimetar bolji od nekog našeg kolege, nekog našeg prijatelja. Dakle, potičem ih da pronađu ono po čemu su posebni. Dakle, pronađu nešto što ih razlikuje od drugih. Dakle, svi smo različiti, u tome je ljepota ovog cijelog života. Dakle, formula je vrlo jednostavna. Ono na što usmjeravamo pažnju, to raste, to gomilamo, to kreiramo. Dakle, ono na što smo fokusirani, to usavršavamo. Dakle,
pronađite neke svoje vrijednosti i jednostavno ih usavršavajte. Imamo još onu jednu temu, a to je da zapravo i poslodavce treba poticati na zapošljavanje. Pa tako je. Evo, poslodavci će možda nekad i uzeti osobu bez radnog iskustva kako bi, nemojte me krivo shvatiti, mogli oblikovati po nekakvoj svojoj vlastitoj mjeri. A tu je onda opet student taj koji mora odraditi onu dodanu vrijednost. Dakle, raditi na sebi, konstantno raditi, raditi. Evo, svaki dan naučite nešto novo. To je nešto što ne vrijedi samo za njih. To vrijedi za mene, vrijedi za vas, vrijedi za mlade i vrijedi za stare ljude. Dakle, to je nešto što, u čemu oni mogu najviše doprinijeti. Pa ja čestitam vama i na ovoj inicijativi, na ovom sudjelovanju. Hvala lijepa što ste bili naši sugovornici jutros. A s obzirom na to da je krug prijava zapravo završen i da se već znaju sudionici ovoga foruma, svima vama mladima koji se zanimate za ovu problematiku, ja bih preporučio recimo da se raspitate o ISEC-u, kako se možete uključiti u njegov rad i kako možete evo, u nekoj budućnosti zapravo iskoristiti jednu od prilika koje oni vama nude. Jel, Roberte, za tebe i mene mogli bismo reći već je pomalo kasno, mi smo u kasnim godinama, Sanjine godine neću spominjati, ona je puno mlađa od nas dvojce, ali za mlade ljude još prilike ima. Pa dobro jutro, Roberte. Dobro jutro, Sanja. Znam da tamo nema pušača, ali ovo bi mogla biti informacija koja će biti korisna svim pušačima, a i onima koje zanima sve o KOPB-u, odnosno kroničnoj bolesti pluća. Sama mi je doktorica Alma Rožman, ravnateljica Poliklinike za bolesti dišnog sustava, ovdje u prilazu Baruna Filipovića. Dobro jutro. Dobro jutro. Prije svega, danas je dan kada razmišljamo o KOPB-u. Što je to? Da, trebali bi razmišljati danas, ali i cijelu godinu. KOPB je kronična opstruktivna plućna bolest koja je vezana direktno za pušenje. Najčešći uzrok je pušenje, ima još nekih drugih uzroka i genetske predispozicije, ali to je daleko manje. To je jedna vrlo teška bolest pluća koja je neizlječiva. Zato mi želimo da se bolest što ranije otkrije i da pacijent ili bolesnik koji zna za svoju bolest se počne na vrijeme liječiti da bismo usporili progresiju bolesti, odnosno pad plućne funkcije koji se kod takvih pacijenata očekuje oko 50 pa do 100 ml godišnje, što je jako puno. Znači, bolest je preventabilna, kako to kažu evropski stručnjaci, međutim, u tom smislu je preventabilna da se ne počne pušiti. Jel? Ili da vrlo mladi pušač prestane pušiti, pa da onda ima vreme, dovoljno vreme za oporavak pluća da ne bi došlo do KOPB-a. Znači, ako ne pušim, nema KOPB-a? E, ovako, ima, ali u rijetkim situacijama. Međutim, kod nas možda čak i ne toliko. To su osobe koje imaju češće respiratorne infekte, znači koji su u djetinjstvu imali problem sa ždrijelnim krajnikom, sa sinusima, pa su na neki način dobili jedan dio oštećenja plućne funkcije, koji onda s vremenom se ne prati, nego jednostavno dođe do poremeća na plućnoj funkciji. Ali jedan drugi dio koji kod nas ne dolazi u obzir, to je da žene u nerazvijenim zemljama svijeta oboljevaju od KOPB-a zbog toga što rade oko otvorenih ložišta. Znači, na biomasu se griju, kuhaju i to zagađenje je vrlo, vrlo indikativno i ono je u stvari odgovorno za KOPB kod takvih osoba. No, danas se mi zapravo obraćamo pušačima. Danas od 10 sati ovdje u prilazu Baruna Filipovića broj 11 u ovoj klinici za bolesti dišnog sustava možete provjeriti svoje zdravstveno stanje. Koji su to recimo testovi što radimo? Ja sam napravio spirometriju, da. Kakav mi je izdah? Pa dobar je, dobar je. Nismo vas vježbali, ali je dobar. Naravno, spirometrija je jedan od glavnih parametara kojima se otkriva KOPB i ona će naravno svima danas biti napravljena našim ispitanicima. Međutim, napravit ćemo im još i rengensku sliku pluća, jer s obzirom na pušačku problematiku ima i nekih koji naravno su sumnjivi i na karcinom pluća, koji je nažalost isto tako u porastu i sad je ovako već i to postao problem koji bi trebalo rano otkriti, samo je puno teže nego KOPB. Druge pretrage koje će se raditi, to će biti na ovaj aparatić, vrlo jednostavan, ćemo ispitivati ugljični monoksid u izdahnutom zraku, koji je naravno kod pušača vrlo indikativan o tome koliki je pek per irs, odnosno koliki je rizik oboljevanja od KOPB-a. A ovo je jedan aparatić koji
mjeri vrlo jednostavno na prst, jeli, saturaciju kisikom, znači kolika je, koliki je sadržaj kisika u perifernoj krvi, odnosno kolika je frekvencija, srčana frekvencija. Evo, vidite kako sam uzbuđena, 124. Izmerite ćete i meni. Evo, jesmo ovdje stavili ovo sterilno ili da ovdje ja isto puknem? Moramo ju uključiti. Evo, dobro, neka to bude, znači, poruka za sve pušače, ali ne one kojima je dijagnosticiran KPB, jer za njih već, dakle, znamo, ako sumnja da s vašim zdravljem nešto nije u redu, danas prilaz Baruna Filipovića broj 11 od 10 sati. Ko će meni, Roberte, oko moje doći danas ovdje da provjeri ta svoja strašna pluća? Kolega Ferlin, to je... To je, evo, to je možda karbonizirano već iznutra. Da, smo pozvali i Duška, ja sam Sljemena, danas pozivamo Karlina. Kaže Ferlin, karamelizirana su mu pluća. Ma nisu još, ali mogla bi biti. Doktorice Rožman, hvala lijepa. Hvala i vama. Davore. Kulturan, jel? Evo nas u koncertnoj dvorani Vatroslava Lisinskog. Najavit ćemo sutrašnji koncert u 20 sati u ciklusu Kanconijer, simfonijski orkestar Hrvatske radio televizije, izvešće, dakle, jedno vrlo lijepo dijelo. Sa mnom je maestro Tonči Bilić, dirigent, dobro jutro. Dobro jutro. Kakav je koncert? Odličan. I moram odmah reći u 19.30, ne u 20 sati sutra. 19.30, sad ću to još jednom ponoviti, da ne bi sutra svi nagrnuli u 20 i zakasnili. Da. Ja vas molim. Kako to, kakav je raspored, što izvodite? Pa zapravo koncert je vezan na 100 godišnicu Prvog svjetskog rata. To je jedan događaj koji je doista obilježio svijet. Međutim, završava sa Stabat Mater. Mi na neki način obilježavamo i našu obljetnicu Vukovara, koja je evo jučer bila. Radi se, dakle, o majci koja plaće za svojim sinom i to je jedna univerzalna tema. Inače, izvodimo od hrvatskog skladatelja Lotke Đavo u selu jednu svitu iz baleta, koja je također na neki način nastala pod utjecajem Prvog svjetskog rata. Znamo i poveznicu sa Stravinskim. Zatim ovaj Ravelov koncert za lijevu ruku, koji je kao narudžba pijanista Wittgensteina, inače brata od ovog filozofa. Ludviga Wittgensteina, njegov brat. Tako je, tako je. On je ostao u Prvom svjetskom ratu bez desne ruke i naručio kod Ravela koncert, kako je njegova cijela familija bila, su bile mecene i u kontaktu sa umjetnošću, naručili su kod Ravela koncert za lijevu ruku i evo, Ravel je to i napisao. I dakle, to je drugo djelo i treće djelo već spomenuti Stabat Mater Šimanovskog. Ali danas ne moraju pijanisti koji ga izvode biti bez jedne ruke? Ne moraju biti bez jedne ruke, iako je oko toga bilo velikih polemika. Naime, prvi pijanist koji je to izvodio je radio neke aranžmane, jer mu je bilo preteško. Drugi pijanist koji je to radio je to svirao sa dvije ruke, pa se Ravel s njim smrtno svadio. Toscanini, koji je to trebao izvoditi, nije izveo. Tako, oko te priče, oko te lijeve ruke je bilo puno, puno priče, međutim, ostalo je u literaturi jedan od najljepših koncerata za klavir. Evo, nadam se da je to dovoljno dobar razlog da vas pozovemo sutra u 19.30 u koncertnu dvoranu Vatroslava Lisinskog, a ja ću još samo kratko predstaviti majstra Andreju Padovu. Dobro jutro, good morning. Good morning. How is to play with one hand? Kako je svirati s jednom rukom? It's same playing with two hands. Same. Isto kao i svirati s dvije ruke. It's like playing with two hands. Same number of notes. Only you have. Isti je broj nota. Yeah. And, samo. Yes, you have only one hand, so it's double problem. And imate samo jednu ruku, dakle to je onda problem. Yeah. Did you play with the Croatian Symphonic Orchestra already? Jeste li svirali već sa našim orkestrom? Yes, I played almost 10 years ago the Falla, and more recently I played without orchestra, but again in Croatia, in Dubrovnik. Dakle, svirao sam već prije 10 godina, Falla je bio u pitanju i svirali smo u Dubrovniku. But some people from the orchestra were not even born, as I can see. Neki se još nisu ni rodili tada, jer vidim da imamo vrlo mlad orkestar. This is good. When there are good young musicians in the orchestra, it means the orchestra is still alive. To je dobro imati mlade glazbenike u orkestru, jer to znači da je orkestar još uvijek živ. Smješkate se, jel? Da, sa dirigentima je obrnuta situacija. Eto, hvala lijepa. Thank you. Thank you. I I wish you a nice concerto domani, a mi ćemo sada zamoliti naš orkestar da vas pozdravi, dakle, ulomkom iz ovog Ravelovog koncerta i time se odjavljujemo za danas i hvala lijepa što ste nas pratili od jutra.